Hrvati štede, da, Hrvati štede i štede sve više. Bankama je krajem rujna bilo povjereno oko 38 milijardi eura naše štednje i taj iznos raste iz godine u godinu. Posebno je povećan kada smo se približavali eurozoni, kada se kuna mijenjala u euro, kada smo vadili iz svojih čarapa i madraca novac i stavljali ga u banke. Taj se rast nastavio i ove godine, tako da je evo, štenja raste u okolovozu je porasla 6%. Interesantno da se u anketama ljudi izjašnjavaju da mjesečno uspiju sa strane staviti oko 70 eura. E, ove godine čak 73 eura. E, a naravno ne štedimo svi isto. Neko e, malo stariji štede malo više. Znači dobne skupine po anketama između 35 i 59 godina uspiju sa strane staviti mjesečno oko 93 eura. Uh, a oni malo mlađi, od 15 do 35 godina, oni stave uh, oko prosječnih 73 eura. Zanimljivo je također da i po uh, muškarci i žene također ne štedimo isto. Muškarci desetak eura u prosjeku više od žena, a to je isto pitanje na koje bi se moglo uh, puno debatirati zašto je tome tako i što stoji iza toga. Um, u usporedbi sa drugim susjedima i drugim zemljama. Uh, mi nismo ni najbolji ali nismo ni najgori. Uh, Usporedbe radi je prosječni austrijanac uštedi 307 eura mi tek 73. Uh, u Srbiji samo 51 euro. Ako se uh, pitamo gdje štedimo, zašto štedimo? Također ima jako zanimljivih odgovora. Štedimo najviše da bi stvorili neku, neku sumu za nepredviđene situacije, a potom da si stvorimo sebi ili svojem obitelji financijsko zaleđe. Također zanimljivo je da se najmanje štedi za edukaciju i obrazovanje i relativno malo za mirovine. E, ako se pitamo gdje štedimo, štedimo e, najviše u bankama i to na ovim računima na koje nam sjedaju plaće i mirovine. E, manji dio ide na e, oročene depozite, a to je posljedica dugo vremena e, niskih kamatnih stopa kojima su zapravo banke s vremenom nas demotivirale da štedimo na duža oročenja. Uh, oni hrabri uh, odlučuju se na štednju na tržištu kapitala, kroz dionice, i, uh, investicijske fondove, mirovinska društva. Uh, no, nažalost, takvi su i dalje u uh, manjini. S te strane, u svakom slučaju veseli što je država odlučila izaći na tržište kapitala i ponuditi ove godine narodnu obveznicu koja je dala izdašan prinos uh, od 3,65% posto veseli i da bi do kraja godine uh, možda i uslijedila još jedna obveznica ili narodni trezorac s time da bi tu možda mogli i uh, veći prinos očekivati s obzirom da su i kamate u europi u međuvremenu narasle